Lijep pozdrav poštovani gledaoci iz grada Cazina. Kao što možete da vidite, moj auto onako fino ukrašeno prvim pahuljama snijega ove godine. Danas je 20.11. tekuće 2022. godine. Cazin ovoga jutra, snijeg pada. Evo malo ćemo da dočaramo ili dočaram kako god. Ne bi se moglo reći da je iznenadio, ali u svakom slučaju ljubitelji snijega su se obradovali ovoga jutra. Ako postoje ljubitelji snijega ili oni koji vole snijeg. Jedan detalj, Cazin, snijeg i dalje pada. I s obzirom da je napolju hladno, napravit ću jedan, kako se to popularno kaže, džir kroz grad Cazin za sve krajišnike, pogotovo one ljude koji su iz Cazina ili okoline i svi oni koji vole Cazin. Ovoga jutra zabijelo je na sve strane. Kiša je juče padala cijeli dan, svu noć i evo jutros, kao što možete da vidite, zabijelilo je. Pada i dalje, ali ne onim intenzitetom kao što je padao vjerovatno najveće u ranim jutarnjim satima. Možda je neočekivano, ali eto, desilo se. Gledamo snimke iz Slovenije i Austrije, ali ovo je Bosna. Ovo je bosanska krajina, ljuta bosanska krajina. Evo, proći ćemo sada kroz centar Cazina, čisto onako, malo radi posjećanja. Cazin, kao Cazin, lijep gradić u ovoj predivnoj bosanskoj krajini. Kako bi se reklo, sve je na svom mjestu. I svakako treba odati priznanje svima onima koji su imali ideju, kvalitetnu ideju spravili u djelo. Mislim da bi Cazin trebao da bude primjer mnogim gradovima, gradonačelnicima, kako i na koji način treba voljeti svoje mjesto, uljepšavati ga, da bude što ljepši, što atraktivniji. Napravit ću samo taj krug okolo ovog kružnog i ovim ću završiti jutarnje javljanje iz Cazina.